Laganini intervju tjedna. S najviše točke u gradu, Davor Rendulić svakog tjedna u goste dovodi najrelevantnije osobe iz društvenog i političkog života, aktualne teme, analize, vaša mišljenja i komentari, bez cenzure. Srijedom u 13 sati. Intervju tjedna. Dobar dan i lijepi pozdrav. Kada kreće povratna naknada za plastične boce od mlijeka i mliječnih proizvoda, hoće li naknada i dalje iznositi 50 lipa? Kada kreću poticaji za ugradnju obnovljivih izvora energije u kućanstvima, te hoće li se vlasnici električnih automobila osloboditi plaćanja cestarine, parkinga ili tehnički pregled ili samo nečega od nabrojanog? Na sva ta pitanja pa i puno više danas nam odgovara direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravko Ponoš. Laganini intervju tjedna. Dobar dan još jednom mom današnjem gostu, direktoru Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravku Ponošu i dobrodošli. Dobro vas našli. Evo, za početak prošli ste mi put najavili da se vraća ove godine povratna naknada za plastične boce od mlijeka i mliječnih proizvoda i onih manjih od 2 deci. Zna li se datum kada kreće otkup tih plastičnih boca? Dakle, za očekivati da će to ipak biti u sljedećoj godini, obzirom da se treba pripremiti kompletan projekt vezano uz proizvode koji su u ovom trenutku već na policama. Dakle, obzirom na njihov vijek trajanja, želja je da se proizvođačima smanje troškovi te tranzicije i za očekivati da će to biti u sljedećoj godini. Zna li se možda kada, početkom, sredinom ili još? U ovom trenutku. Ali će sigurno biti. Ja vjerujem da hoće. Obzirom da je ministar najavio do sad sve stvari koje je najavio, te je ostvario. Dobro. Hoće li naknade dalje iznositi, ja se to zna 50 lipa ili imate u planu da promijenite? Što se tiče samog iznosa naknada za sve boce će naknada ostati ista. Evo, vjerujem da su mnogi zadovoljni ovog svojim odgovorima. U svakom slučaju, krajem prošlog mjeseca fond je, kad smo kod novaca, podijelio tvrtkama 17,5 milijuna kuna za električna vozila. Pri tome je subvencionirano do 40% investicije, to je kao i uvijek više manje do sada. Kako je bio interes i jesu li u stvari novci razgrabljeni kao je prošle godine u jednom danu? Dakle, moram vas samo ispraviti, za građane je javni poziv bio završen, a što se tiče tvrtki, javni poziv je još uvijek u tijeku. Dakle, radi se o 17, odnosno 17,5 milijuna kuna, što je 40% povećanje u odnosu na prošlu godinu. Dakle, želimo održivi rast gdje god je to moguće. Ali dalje ti novci planu u roku odmah? Nažalost, sredstva nisu dostatna. Ove godine su također otišla ne samo prvi dan, nego prvi sat, obzirom da su građani mogli na bilo kojem poštanskom uredu predati svoju aplikaciju i oni su to iskoristili, tako da smo zaprimili preko 2400 zahtjeva. Obzirom na to koliko je bilo električnih bicikala, odnosno električnih automobila, mi smo uspjeli odobriti oko 800-tinjak tih zahtjeva. Naravno, ponovo je najviše električnih bicikala. Građani su ponovo pokazali najveću želju za električnim biciklima. Električnih automobila je 168 i 200-tinjak je motocikala, odnosno ostalih kategorija. Dobro, toliko za uvod i dalje smo s direktorom Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravkom Ponošom. Laganini intervju tjedna. Evo, direktore Ponoš, što je sa subvencioniranjem gradnje punionica? Trenutno ih je negdje, koliko je meni poznato, 200-tinjak i sami ste mi rekli prošlog puta da ste vlasnik električnog vozila. Možete li se vi bezbrižno voziti po Hrvatskoj bez straha da ćete ostati s praznom baterijom? Možda smo mogli neko lakše pitanje na početku ovog intervjua. Jeste li ostali već s praznom baterijom? Nisam ostao s praznom baterijom, međutim kako sam iz Svetog Ivana Zeline, recimo Sveti Ivan Zeline za Čretje i nazad, vrlo brzo uđete u problem ako nemate osiguranu punionicu za Čretju i završite u traci desnoj vozeći se do 90 na sat, jer tada je potrošnja značajno manja. Dakle, to je život vozača električnih automobila kad iziđu iz grada. U gradu je situacija potpuno drugačija. Ti automobili su u ovom trenutku tehnološki na toj razini da su idealni za vožnju kada je prosječna brzina 20 ili 30, a to je vaša brzina kada se vozite gradom. Treni stani, tako je, jer se vozite još uvijek za 0 kuna. Obzirom da vam fond sufinancira 80.000 kuna u vaš mali poslovni plan za najjeftinije električno vozilo koje je cirka 200.000 kuna, ako vas ono dođe 120.000 kuna, a znate da što se tiče servisa tu nema ni ulja, ni svječica i sličnih stvari, onda vrlo brzo taj auto postaje isplativ. Kada izađete iz grada, onda nažalost do mora ne možete doći bez punjenja. U ovom trenutku još ne postoje brze punionice na autocestama, što dodatno otežava situaciju jer morate sići sa autoceste
autoceste, međutim vjerujem da će se već ovo ljeto i taj dio promijeniti, neke benzinske crpke su već krenule u tom smjeru i tada ćete u stvari kroz brze punionice imati mogućnost i na samoj autocesti napuniti vaše električno vozilo, što znači da će vaš normalno dosadašnje zastajanje na autocesti od 15-20 minuta možda biti 45 minuta, ali mislim da je to prihvatljivo obzirom na cijenu koju ćete što se tiče goriva platiti do vaše destinacije. Nadam se mnogi turisti isto tako dolaze vjerojatno sa električnim automobilima, to će njima isto olakšati život, pogotovo što se možda najbolje ne snalaze baš u Hrvatskoj kao mi. A vi ste mi također prošli puta rekli kako sama subvencija električnih vozila neće baš dramatično promijeniti taj postotak udjela, u stvari što svi želimo, jel, na tržištu, koji se još uvijek, dakle, na razini neke statističke greške. Je li ste možda u ovih zadnjih par mjeseci bliže ideji da oslobodite vlasnike, pa i sebe, plaćanja cestarine, parkinga ili, ne znam, spominjali smo i tehničke preglede, ili možda samo nečega od toga? U čemu ste najbliži? Dakle, postoje dva bitna momenta za popularizaciju električnih automobila. Jedno je samo tržište, dakle, za očekivati da će sljedeće godine i oni najveći proizvođači automobila izaći s modelima koji su na električni pogon. Mislim da je to ključno, smanjenje cijene i konkurencija, zatim prodor u tehnologiji izrade samih baterija, onda dolazi ovaj drugi dio koji bi mogli nazvati povlastice. U nekim drugim državama te povlastice su značajno šire, od povoljnosti na samom tehničkom pregledu, od povoljnosti kada su u pitanju bilo kakve naknade vezano uz korištenje tih automobila, parkiranja u gradu, prolaska kroz centar grada i slično. U nekim državama se vožnja centrom grada na klasični pogon dodatno naplaćuje, što dramatično radi cijenu i favorizira električne automobile, pa u nekim državama već sada imate u postotku preko 30% novih automobila koji su električni. Govorimo o trenutnoj prodaji na mjesečnoj razini. Mi smo još daleko od toga, no to je jedan puno širi, sveobuhvatni pristup koji zahtijeva puno više vremena. Dakle, tu se svakako trebaju uključiti dodatna ministarstva, ne samo Ministarstvo zaštite okoliša, odnosno fond, već svakako i Ministarstvo prometa, tako da za to treba značajno više vremena. I još jednu bitnu stvar bih želio naglasiti, mi ne možemo iskopirati tuđe modele, znači samo uzeti copy-paste i reći evo to je naše rješenje, jer postoji puno značajnih razlika od same gospodarske snage pojedine države, dakle BDP-a, a onda možemo razgovarati o svim ostalim detaljima. U svakom slučaju mislim da će za te mjere trebati još neko vrijeme. Ali ide se ka tome, jel? Tako je. Evo, s nama je u nastavku direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravko Ponoš. Laganini intervju tjedna. Evo, gospodine Ponoš, fond planira uskoro nastaviti s poticajima za ugradnju obnovljivih izvora energije u kućanstvima. Kada kreće prvi natječaj i što će se sve financirati? Dakle, u planu imamo u prvoj polovici godine, znači da li je to baš do 1.7. ili možda koji dan kasnije, planiramo dakle javne pozive koji će biti vezani uz obnovljive izvore energije. Dakle, radi se o korištenju sunčane energije. Dakle, jedan dio je za toplinu, drugi dio je za fotonapon. Te dvije stvari ćemo odvojiti, napravit ćemo 2 odvojena natječaja, a plus toga će obnovljivi izvor energije također biti ponovljeni javni pozivi od prošle godine koji su se ticali dakle peći na pelete, odnosno dizalica topline. Građani su pokazali jako veliki interes za te pozive, oni su također vrlo brzo bili usporedbi sa električnim automobilima? Pa možda ipak ne toliko brzo. Ne toliko brzo, električni automobili su daleko najpopularniji javni poziv koji mi trenutno imamo, ali također u svega nekoliko dana je taj poziv bio zatvoren. Dakle, također je i poziv za električne punionice pokazao daleko veći interes nego što smo mi predvidjeli. Vjerujem da ćemo sljedeće godine i tu imati dobrog motiva da pojačamo i taj javni poziv. Jasno. Što se tiče obnovljivih izvora energije, mislim da je bitno da ćemo u ovom trenutku te pozive prvenstveno namijeniti građanima, odnosno manjim tvrtkama, pod tim mislim i na OPG-ove. Dakle, kada se govori o tome, onda su to oni kolokvijalno nazvani Zimmerfrei, pansioni koji su dugo godina čekali da se ti sunčani sati koji su ovdje u Republici Hrvatskoj značajno veći u odnosu na sjevernu Europu,
I znači baš zbog toga vjerujem da će taj poziv također biti izuzetno zanimljiv za naše građane. Evo, sezona se bliži, pa vjerujem da će zbog toga vjerojatno neki se odlučiti na to. Recite mi, Hrvatska mora u idućih 6 mjeseci, dakle do 2020. osigurati da se u našoj zemlji reciklira minimalno 50% otpada, u suprotnom Svjetska banka izračunala da ćemo morati plaćati neke penale. Hoće li se uspjeti izgraditi centri za gospodarenje otpadom ili ćemo možda dobiti neki jel možemo dobiti neki da se malo pomakne to vrijeme roka do kada moramo sve to napraviti? Dakle, Republika Hrvatska ove godine mora pokazati značajan iskorak po tom pitanju i Ministarstvo zaštite okoliša i energetike na čelu s ministrom Ćorićem upravo to i čini. Dakle, potpisani su dodatni ugovori za još 2 centra gospodarenja otpadom. Dakle, sada su to uz 2 već izgrađena. Na trećini smo zapravo onog ukupnog broja koji je tu bio za Republiku Hrvatsku predviđen. Te s te strane vjerujem da ćemo napraviti značajan iskorak, da ćemo biti prepoznati od strane Europske komisije da činimo maksimum koji je moguće u ovom trenutku i da ćemo ući u zapravo jedno razdoblje koje se kolokvijalno naziva monitoring, gdje će se posebno pratiti svaki naš korak po tom pitanju. Nažalost, tu ima puno otežavajućih okolnosti. Jedna je što je prošli ministar 15 mjeseci izgubio jer se nije bavio centrima gospodarenja otpadom zbog promjene koncepta. Koliko ti bi je to, sad 15 mjeseci dobro došli, jel? Jako dobro došlo. Koliko je to odgovorno ili neodgovorno obzirom na preuzete obveze koje smo mi kao država pristupanjem Europske uniji preuzeli, o to možemo raspravljati, ali mislim da je to duža priča. Tako je, mi krećemo iz ove pozicije, naša javna nabava je takva kakva jest, vrlo komplicirana, sami postupci dugo traju, mogućnosti žalbe na žalbu i slično, dakle tu će zasigurno trebati nešto mijenjati, ali to nije problem samo kad su centri gospodarenja u pitanju, već je to i puno širi problem. No, uz veliku upornost, uz veliku energiju i trud koji je uložen sa strane ministarstva i fonda, tu smo napravili značajne iskorake. Pri samom smo kraju, recite mi, sredinom veljače je osigurano nekih 315 milijuna kuna za nabavku spremnika za odvojeno prikupljanje otpada za 407 općina i gradova koji su iskazali dakle zanimanje za te spremnike. Jesu li svi dobili spremnike i kada će se po vama, dakle na teritoriju cijele zemlje početi sa odvojenim prikupljanjem otpada, ono kako se kaže i u praksi? Dakle, spremnici su jedan od bitnih momenata za ispunjenje onog cilja koje ste u prošlom pitanju spomenuli. Da li će biti dovoljni, ne znam, međutim u svakom slučaju su pravi put i način na koji trebamo postaviti stvari. Iz europskih sredstava smo dobili 85% za nabavku spremnika, što znači da će naši gradovi i općine svoju zakonsku obvezu moći ispuniti uz značajnu subvenciju iz europskih fondova. Taj javni poziv je za nabavku spremnika završen, zaprimili smo ponude, one su trenutno u evaluaciji. Obzirom na sam proces javne nabave ne mogu pretpostaviti da li će biti nekih eventualnih žalbi i slično, no za očekivati je da u nekom pozitivnom scenariju bi ti spremnici mogli do naših građana doći u 9. mjesecu ove godine. Dobro. Evo, zahvaljujem se mom današnjem gostu, direktoru Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravku Ponošu. Možemo odmah reći da ćemo se i na jesen čuti sigurno, jer će tema biti, evo i sami ste rekli, i spremnici dolaze, ali evo pratit ćemo sve aktivnosti fonda. Naravno, cijeli intervju tjedna Laganini FM-a poslušajte na našem webu Laganini FM i YouTube kanalu, a s vama smo ponovo za 7 dana, do tada lijepi pozdrav. Hvala lijepa. Hvala vama. Laganini intervju tjedna. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.